ljudi, ovdje je Skin Team, dobrodošli u još jednu Amneziju. Igramo, nastavljamo. Da, evo. Da, ovdje je... Treba da ovdje. To je, čuo se taj glas. Ne. Gdje je to? Gdje su te one? Trebaju mi i te. Nema. Ja ću zatvoriti. Nema tih. Nije tamo, to si ostavio tamo. Nema tih. Ovdje su bili puno. U Nišu, današnji datum, 3.12.2012. godine. U potpisu radnici Niša. A gde je pečat? Uj. Ovdje je negdje ta... Ne. Molite me. Nije ovdje negdje ta svima. To ću zavisati. Nije ovdje. Gdje si to ostaje puno? Ne mogu ni ovdje. Gdje ću? Nema nikoga, ajde. Ovdje bolje nisu bili. Bili su tu mnogo su bili. Cijel pomek. Šta je to, ne znam, nije ovdje. Ovo su bili. Šta da ja ovo izvučem, ali ne znam da. Ja neću raditi. Nema i ni. Evo jedna. Konačno, Ovaj zvuk nije baš lijep. Možda tako sporo hoda. Gdje sam Oj, jebate.
tamo je bio taj patuljak što je mogu prši. Follow us, Papa. We know the way. Ovdje, izgleda da ovdje. Moram nam tu skočiti. Evo bre. Hold still, for God's sake, hold still, child. Don't let it get into your eyes. I'm going to rinse it out now. There. It will be fine. You just need to lie down. Enoch, look to your brother. How many times have I told you not to play in the cellar? Evo. Moram ovdje. To. Pa, I told you izgleda he da ovdje. can't. To je ona mašina što je bila na početku, da, ovako nekako, da? I onda. To. Ovi. Možda nešto. Šta ti su bili? Ne ide. Ide. Moram ovdje nekako. Jesi tamo nešto uradio? Extraordinary, quite Ne, extraordinary. može And you se. brought it all. Good God, man. You have been busy. It is wonderful how tragedy focuses the Da, mind. možda nešto. What else was I to do? Fall into grief, Tamo pine, treba and nešto fade da by uradiš. hopelessness? Ja. Why not then simply die in that jungle amongst those dead temples? Ne ide mi ovo kompas. Da, ovo. Evo. Evo ono. Može. Okej. Ono. Da. Da. Sad mogu. Ajde, moram da ovo prođem. I ovdje. Ne. Uskoči. Znači, zeleno sijava ovdje. Ovdje. Ne može. Šta? Opet da. Ajde, ovo. Zapalit ćemo svjetlo. Bježi se, pusti se. Probat ćemo još ovdje. Ne, ništa. Onda moramo ovdje. I... Što je ovo? I da... I da, ljudi moji, to je za danas kraj i evo, vidimo se u sljedećoj epizodi.